1,2% za ovu je vladu gotovo magičan broj. Još jedna potvrda izlaska iz recesije, ali i adut na kraju mandata. Ekonomija raste, znači trebali bi biti svi sretni ako se postoje određeni pozitivni pomaci, bez obzira kakve boje dresa nosimo. Učinak mjera ili splet okolnosti, odgovor slijedi uz stranački predznak. U HDZ-u tvrde da se prešućuju podaci s tržišta rada, a da rezultata nema i da se brojevima manipulira. Preko 100.000 radnika je otišlo iz Hrvatske, mogu reći sigurno, trbuhom za kruhom, jer jednostavno ovdje nisu mogli pronaći sebe i svoj posao. Taj podatak oni kriju i šute. Kritika je iz redova nove koalicije. Mnogo je toga išlo na ruku, od cijena energenata i kapitala do političkih razloga. Rast BDP-a znači uspjeh, ali čiji, pita se bivši ministar ove vlade i pretendent na mjesto u nekoj budućoj. Bez obzira na sve to, po prvi puta imamo nešto što izgleda kao neki porast. Ne zbog vlade, ne zbog mjera vlade, ne zbog reformi koje je vlada sprovele. BDP, uz koji će se lakše servisirati dugovi, još je daleko i vjerojatno zato svojim je najvećim uspjehom ministar financija na tribini u Samoboru proglasio porezno rasterećenje plaća. Svakako je pozitivno očekivati stopu rasta od 1,2%, međutim najvažnije dva pitanja je da li imamo 100 ili 200 ili 500 kuna više u našem novčaniku i da li plaćamo u konačnici manje rate. Rast BDP-a ljudi će osjetiti tek za godinu dvije. Izbori su naravno prije toga. Datum se ne zna, no političke aktivnosti nedjeljom upućuju na njihovu blizinu.